Veliki pozdrav svima, treba će mi tabla, treba će mi marker, idemo u jednu jako zanimljivu temu i zanimaju me i vaša mišljenja o ovoj strategiji, zanima me, napišite mi dolje što vi mislite, da li je to ispravno, nije ispravno, kako bi vi, što bi vi, sve me zanima, čisto da vidimo malo da razmijenimo mišljenja. Tema je naravno ulaganje u kriptovalute, ništa na ovom kanalu nije savjet, ništa nije bilo, ništa nije i ništa neće biti savjet. Sve što govorim je isključivo moje vlastito mišljenje, neki moji vlastiti potezi, vi uvijek za sebe ljudi napravite vaše vlastito kripto istraživanje prije bilo kakvog poteza na ovoj kripto sceni, to vas molim od srca. Ovako, tema je... Vidio sam, uh, nastale mala, mala panika je nastala na, na Huobi mjenjačnici pa su ljudi sklonili u 7 dana 44 milijuna dolara u stablecoinima. I ja kažem, vidi, vidi, Ok, super, sklonili su, opametili su se ljudi, shvatili su da ne treba ništa držati na mjenjašnicama, to poštujem, nego na novčanicima. Međutim, tu sam rekao, čekaj, pa vidiš ti, jako puno ljudi drži u stablecoinima svoje svoja sredstva na mjenjašnicama. Zašto? Zašto drže? Pa čekaju povoljan trenutak da uđu u neku kriptovalutu. Čekaju neki povoljan trenutak da nešto klizne dolje pa da ulete. Međutim, znate što je zajedničko velikom broju i mojih gledatelja i velikom broju ljudi koji su u kripto svijetu? Mnogi od tih ljudi doslovno idu sa 100% svojih mogućnosti, svog budžeta za kripto odmah unutra, u tokene, u kojine, od bitcoina, šitara, mimova, bilo čega. Ljudi idu doslovno sa 100% svega unutra i rijetko kad naletim na, netko, na nekoga koji ima neku strategiju, na nekoga ko kaže ok, držim nešto u stablecoinima, držim nešto u rezervi, ako tržište padne da uletim da obavim neke dobre kupovine. Sad ćemo se baviti sa tom temom. Vi znate ako pratite ovaj kanal duže. Onda znate da sam ja samo prošle godine u dvije situacije vrhunski prošao kad je cijelo tržište palo, kad sam bio spreman, uletio dobro uh, tamo sredinom godine i onda krajem godine opet kad se dogodio i FTX i sve živo. Znači, da li ste vi spremni? Da li ste vi spremni ako za, zamislit ćemo brojke? Zamišljamo brojke, znači sada brojke nisu ni važne ovdje. By the way, ako vas zanima ovakav kripto sadržaj, ako vas zanima ovakve teme, ljudi, dajte jedan jedini like jedan jedini puno ćete pomoći u razvoju kanala niste svjesni ne morate ništa platiti ne morate ništa slati nema ništa samo taj jedan ne meni nego za algoritam puno će pomoći YouTube-ovom algoritmu i nemojte zaboraviti kasnije se prijaviti dole na na newsletter listu link vam se nalazi u pinanom komentaru komentar na vrhu ako planirate zamišljeni iznos sad pričamo o jednom zamišljenom iznosu i taj zamišljeni iznos je koji ste vi ovaj mjesec imate recimo koliko? Evo, da mi je lakše računat. Tisuću dolara. Tisuću dolara može i na sto izračunati, ali mi ćemo na tisuću. Znači, vi ste odlučili ovaj mjesec prvi prvoga, znači to nije ovaj mjesec, nego prvi prvoga na početku godine, vi ste odlučili staviti tisuću dolara iz svog fijata, iz svog novca, iz svog džeparca, svoje ušteđevine, svoje od nekuda u kripto. Jako malo ljudi, samo da maknemo ovaj samo vam da maknemo ovo, biće, puno bolje će se vidjeti. Je, tako je. Jako malo ljudi će se služiti onom strategijom da će reći, ok, idem 30% svega staviti u stablecoinove, u SDT, u SDC, bilo koji, 30% odvaja u stablecoinove i ostaje mu znači za ulazak u ove druge kriptovalute, ovdje mu ostaje 700 dolara jako malo ljudi će se služiti ovom strategijom jako malo. A onda da ne govorim da će od ovoga ovdje jako malo ljudi reći ok od ovih 700 koje mi je ostalo, 30 posto stavljam u BTC, recimo 10 posto u rizične i recimo 60. 60% u neke projekte koje će on tamo sad tražiti, u top 100 i tako dalje, gdje će ići da uhvati negdje puta 2, negdje 50%, negdje nebitno sada. 10% u ono što si spreman izgubiti doslovno da sve sutra propadne, da ti nije žao da znaš svjesno u što si išao, 30% Bitcoin da ispoštuješ najjačega i ovo. Ali mi o ovome pričamo već dugo, ali nakon što je već odvojeno 30% za stable coinove, ovo rijetki rade. Ovo rijetki, rijetki rade. Što se može dogoditi sa ovakvom strategijom? Doša je, znači, prvi drugoga. Vi opet kažete, 30% odvajam u zalihu USDT, 30%. Prvi trećega, 30%. Svaki mjesec, jedan dio da se odvaja i gomila, i gomila u, u i ako se dogodi, ako se dogodi velika korekcija, velike mega vijesti koje su negativne, veliki poremećaj na tržištu, ako se dogodi nešto što se uvijek nešto može dogoditi, ako sve rokne dole, ako padne, da ste vi spremni da u svom fondu imate sredstva da onda uđete vrlo povoljno u te kriptovalute koje su pale. Dva pitanja se postavljaju ovdje sada. Što ako padne USDC? Super pitanje, legitimno pitanje. Zato pametni ljudi, taj USDC, USDT, UE, bilo koji, što god da imaju u stable coinovima, drže u nekoliko stable coinova, ne u jednome. Znate, ne drže u svima, drže u, u, ne drže u jednome, drže u svima. Međutim, drugo pitanje koje se ponavlja, i jako dobro pitanje, a što ako, što ako tržište, ako čart od tržišta ode ovako sljedećih nekoliko godina i nikad se više ne vrati prema dolje i nikad više ne dočekamo taj pad tržišta? Odlično, prijatelju. Sve ovo što si ovdje radio, sa 70% svega što si išao, radio si velike stvari, zaradio si lijepe, fakin lijepe novce, a ovo ovdje što si štedio, nisi zaradio ništa, ali eto, super, sad taj novac uloži negdje drugdje kupi montažnu kućicu, pa, je, ulo, na, bilo što, uloži negdje, nađi neki, neki projekt, što god želiš, briga više, ovaj, ovdje si ubio, to je u tom nekom scenariju da kripto svijet eksplodira gore, a ti kažeš ja svaki mjesec sam stavljao 20, 30 ili nemam pojma koliko posto od onog što želim staviti u kripto, iz fijata u kripto, u stablecoin i nadao se nekom padu. Ako se pad ne dogodi, mislim da nema čovjeka koji ne bi potpisao da je rasturio ovdje a da, je, a da ovdje gleda jao a da sam barem i ovo stavio jer svi bi imali taj osjećaj međutim kad tržište padne kad se desi ono što se desilo u prošlosti puno puta e onda mnogi kažu hvala bogu što sam imao ovo što sam imao zalihu koju sam stvarao iz mjeseca u mjesec jer sam više love zaradio na slomu tržišta nego na bilo kojem bulu tako da, e, ima ona izreka, e, kažu, milionaši nastaju kad je krv na ulicama. Milionaši nastaju kad je krv na ulicama. Ja ne znam što vi mislite o toj temi, ne znam kakva je vaša strategija, ne znam kako vi se ponašate na tržištu, ne znam kako vi svaki mjesec, netko si može odvojiti samo 50 dolara mjesečno. Samo 50 dolara. Ja poznam jako puno ljudi koji 50 dolara mjesečno stavljaju i studiozno raspoređuju 10% rizične, malo nešto sitno u Bitcoin i to sve izgleda onako jako malo. Međutim, disciplina, disciplina, disciplina. Postoje ljudi koji stavljaju 500 dolara mjesečno. Imate i one od nekoliko tisuća ali svima njima je zajedničko, ako žele pobijediti u ovoj utrci, da im treba disciplina. I zato me zanima koja je vaša strategija, napišite mi da li vi sebi radite neke lagane zalihe u stablecoinovima ili ste zaista 100% unutra u, u projektima u koje ste već uložili novce i onda ste tu nešto poraspoređivali, nešto bitcoin, nešto ovo, nešto ono, bez da radite rezervu. I zanima me zaista da li ste spremni da li ste spremni za shopping ako se ovaj trend dogodi, krah tržišta, krah. Ako padne cijelo tržište dolje. Da li ste vi spremni? Napišite mi u komentar, pogledajte ostala videa i dajte jedan jedini like ovom videu. Hvala vam lijepo.